Zaviorila se jutros u dvorištu osnovne škole Milan Amruš zelena zastava. Znak je to da je dan eko škole. Njegovo obilježavanje uveličali su i posebni gosti. Učenici osnovne škole Blaž Tadijanović sa svojim su kolegama i domaćinima sudjelovali na različitim radionicama. Izrađivali su čak i okvire za košnicu. Bravo, idemo dalje stavljati nitne. Evo vidiš kako to ide brzo. To su sad nitne stavljene. Sedmi razred, jel? Ova aktivnost nije izabrana slučajno, jer sve je danas bilo u znaku ekologije. U drugoj učionici oslikavale su se zato ekotorbe. Što izrađujemo danas, Dave? Danas izrađujemo ove. Što je to? Ovo. Tu? Je crtež. Crtež na? Na torbi. Na torbi. Kada je ekologija u pitanju, David već ima iskustva. Zaljevamo naše cvijeće. Sve što rade približili su zato novim prijateljima. Kako vidite, oni izrađuju ekotorbe. Dobile su različite misli na papiru koje moraju pretočiti u sliku i pisat će, znači, ekoporuke. Sretan Svetog Franju kraj Grma Ruža. Zašto baš to? To si dobila kao zadatak, ili tako? Da. Kako ti se sviđa u ovoj školi? Evo, što si do sad vidjela? Kako ti izgleda sve ovo? Pa lijepo je, sve lijepo. Nisu oni došli, kaže, samo zbog oslikavanja torbi. Došli smo u ovu školu da naučimo kako smo svi različiti i da naučimo kako poštivati prirodu i ekologiju. A upravo to je bila glavna ideja. Ono što želimo, to je da prihvaćaju i poštuju različitosti. Mislim pri tom na učenike, znači koji se školu po redovnom programu. Naš zadatak je da ih educiramo kako i na koji način primjerenim strategijama podrške mogu na malo drugačiji način ostvariti kontakt. Ostvarili su ga i kroz natjecanje. I to u prebacivanju kockica leda hvataljkama. Bebe. Svaka suradnja zapravo gdje mi djeci iz redovnog škola možemo pokazati naše različitosti i tako isto naše sposobnosti, naše projekte koje radimo, a isto tako naša djeca mogu uživati u društvu vršnjaka i tu dolazi do izražaja onda ta vršnjačka podrška. I evo današnji dan ekoškole naše, baš je bio neka prilika gdje to možemo i ostvariti. Ali širiti ekološke ideje kojima zrači cijela škola. Osnovna škola Milan Amruš članica je Međunarodne organizacije ekoškola gdje imamo dijamantni status, na što smo posebno ponosni. Ove godine u sklopu ekoškole provodimo 5 projekata, od kojih je jedan Erasmus Plus projekt za zelenimo našu školu. Ostala 4 projekta su ekoaktivisti, koracima Svetog Franje, razmišljaj i ponašaj se ekološki, održivi razvoj, lavanda od reznice do mirisne vrećice i skupi plastične čepove i pomoze u liječenju. Kako navode, u svojim su aktivnostima uspješni, usprkos činjenici da još uvijek djeluju u neprimjerenim uvjetima. Odlična je vijest da su svakim danom, nakon dugo čekanja, ipak sve bliže i novoj školi. Završila je javna nabava, sredstva su osigurana već u proračunu i izabran je izvođač. I sad evo čekamo još završno potpisivanje ugovora o sufinanciranju i već evo svaki tren. To je ono što je najvažnije, što se najduže u biti iće, kad to sve jednom krene pa onda ići će svojim putem. Pa zapravo da. I onda kad se sagradi očekujemo neki početak sad uskoro. Plan je gradnje 1,5 do 2. Pa bi se tada ova zastava mogla zavioriti u novom dvorištu.